Dobrodošli u epsko iskustvo samo na uvjerljivim trailerima. Programski sadržaj koji slijedi nije namijenjen osobama koje previše vjeruju u ono što čuju. Balkanska međa. Vraćaj među kolaci u mome. Od kreatora Arma modova koji su bolji nego i maltene sama igrica, dolazi nam još veće smeće u obliku već pomenute igrice pod imenom PUBG, kojeg bez ikakve dileme možemo preimenovati u PUBG. Igrica zbog koje ste ukrali kreditnu karticu od vaših roditelja samo zato što je vaš omiljeni streamer rekao kako bi trebali igrati u igricu. Pojente igrice je skočiti sa padobranom na otok prepun neprijateljskih igrača od kojih je svakom u cilju ostati posljednji preživjeli kako bi osvojili pileću večeru. Pažljivo odaberite vaše mjesto na otoku gdje mislite da niko osim vas neće skočiti i nabiti vas stavom u glavu. Prije nego li pokupite oružje koje tek onako nonšalantno leži na podu svake kuće. Naravno, sve to ukoliko vam igrica ne odluči drugačiju sudbinu i izbaci sve igrače na istu lokaciju, otvorivši im padobrane, uključujući i vas. Kada vam konačno igrica dozvoli da skočite na vaše željeno mjesto, te nakon sat vremena obilaska kuća u potrazi za vašim savršenim oružjem, dođete u situaciju kada vas plavi krug natira da pokrenete vaše guzove iz ćoška kuće u kojoj ste kempovali protekli sat vremena. Konačno! Dođite u prvi kontakt sa protivničkim igračem i onda automatski počnite paničiti i pucati divljački u zrak, dok vas konačno ne riješi vaše sramotne kontrole recoila. Ako ste mislili da je plava zona jedino zlo koje vas može zadesiti, pomenuti kreator igrice odlučio je da vas još više usere sa crvenom zonom koja je nalik atomskog bombardovanja Hirošime i Nagasakija. Zato, ako ste spremni da budete najlošiji igrač u historiji igara koje ste igrali i da budete osramoćeni na svaki mogući način na koji vam to igrica omogućava, onda je to definitivno igrica za vas. U ovoj igrici imat ćete iskustva poput prebijanja šakama do smrti ili kad pokušate da napravite zasjedu iza leđa protivnika dok vas drugi igrač puca u leđa. Ili dok pucate drugog igrača koji vam je bukvalno ispred nosa, ali ipak uspijete ofulati svaki mogući metak dok vas taj igrač gleda kako krvarite do smrti i maltretira vas u voice chatu kako ste najgori igrač koji je sreo. Ili ako ste spremni da budete ubijeni iz snajperskog hica, a da ni sami ne znate odakle je došao, onda je ovo definitivno igrica za vas. Dok konačno ne shvatite najbolju taktiku za preživljavanje, skrivajući se narednih 30 minuta iza ohrndanog stojadina kojeg je uništila Titina paravojna formacija, dok se ostali igrači ne poubijaju međusobno. Ako ste mislili da je igrica dovoljno teška sama od sebe, grdno se varate jer još uvijek možete pozvati svoja tri nesposobna prijatelja koja će vam igricu načiniti još težom nego što jeste. Sam vi bještaj. Ponosno sam se... Ovo poginčamo, ovo poginčamo! Balkanska međa, vraćaj među kolaci u mome.